remi mislim da s obzirom na prikazano na terenu, mislim da je pošteno, je li, bez obzira što opet ta nesredna 45. minuta, jedna sporna situacija, slobodni udarac, momak je pogodio fenomenalno za 1-0, mislim da osim toga Rijeka cijelu utakmicu praktički ništa nije napravila. Imali smo pressing, imali smo, napadali smo, ali eto, nažalost, nismo uspjeli pobijediti. Eto, drugi put će biti. Pa iskren da vam bude, ne znam točno nija što je bilo. Bilo je nekakvih riječi, bio sam dosta u početku daleko, došao sam kad se već zakuvalo, ali mislim da nije ništa strašno. Malo su vruće glave i to će se sve smiriti, bit će okej.